Hvala Karlo. Dobro večer svima, ja sam Darija i danas ću vam predstaviti projekt i natjecanje Formula Student. Pa krenimo. Sve je započelo davne 1981. kada je u SAD-u pokrenuto studentsko natjecanje izrade vikend trkačih automobila. 1998. natjecanje prelazi ocean, dolazi u Veliku Britaniju i odande poput groznice se širi diljem Europe, ali i ostatkom svijeta. No, koji je zapravo koncept cijelog natjecanja? Nakon što se oformi tim i prikupe dostatna financijska sredstva, započinje izrada bolida jednosjeda po strogim pravilima koja su zadana na samom natjecanju. Nakon što je bolid izrađen i dovršen, tim odabira na koje natjecanje, odnosno u koju zemlju će otići na natjecanje, gdje pred sucima iz industrije pravda performanse bolida, tehnička rješenja, inovacije, ali i poslovni plan. Cilj je u konačnici steći znanja i iskustva koja će student prilikom sudjelovanja u projektu jednog dana moći prenijeti u gospodarstvo i time na neki način i opravdati svoje vrijeme na projektu. U Zagrebu se time bavi FSB Racing Team s Fakulteta strojarstva i brodogradnje. Ove je godine u malenoj radionici na kraju Miramarske ceste dovršen četvrti po redu bolid. Nazvan je Arctos, a odaziva se i na Mrki Medo. No, od ideje do gotovog proizvoda ovoga puta proteklo je samo 9 mjeseci. Osim puno ljubavi i entuzijazma, korištena je kombinacija klasičnih i suvremenih tehnologija. Kao primjer navešću računalne simulacije i prototyp, odnosno 3D ispis koje možete vidjeti, no to je tema za neki drugi TEDx. Za zaključak, nakon uzbudljive sezone koja je iza nas, a tijekom koje smo sudjelovali na čak 2 natjecanja i stali rame uz rame nekih svjetskih timova, vrijeme je za novi izazov, novi bolid, nova prijateljstva. Ako ovdje ima ambicioznih studenata željnih znanja, ovu priliku iskoristit ću da kažu challenge accepted, da nas potraže na webu i Facebooku da se pridruže timu. Vidimo se i hvala vam. Thank you.